uvijek imamo puno snage, puno ideja i puno mogućnosti zajedno s našim sugrađanima nastaviti na tim aktivnostima. Posebno bih zahvalila i ravnatelju škole, predsjedniku Vijeća gradske četvrti, vama, poštovani župniče. Zahvalila bih svim sugrađanima i njihovoj djeci na strpljenju, što su toliko dugo čekali svoju školu, ali kada jednog dana uđu u nju, nadam se da će zaboraviti sve te nedaće. Zahvaliti svim našim sugrađanima koji nam pomažu da ostvarimo ovako lijepe projekte i doista od srca želim svima onima koji su sudjelovali u projektiranju, u izgradnji i sutra u nadzoru nad samim radovima da svoj posao obave najkvalitetnije moguće upravo zbog kvalitete obrazovanja naše djece. Hvala znamljenici, hvala asistentima, a sada nam slijedi blagoslov. Izvolite, veličasni. Povišene, lijepo je kad jedno staro, povijesno zagrebačko naselje dobiva ovu razinu, ovaj komunalni, ali i odgojno-obrazovni standard. Izgradnja škole i vrtića za nas je u gradu Zagrebu doista izrazito važna. Važno je i zbog roditelja i djece tu u ovome kraju, djece putnika. A tu mogu i osobno govoriti jer ja sam, istina Bog, prije jako puno desetljeća bila dijete putnik i znam kako je to svaki dan putovati autobusom u svoju školu Hrvatske, što nemaju potrebu za izgradnju vrtića i škola. Ali jednako tako ponosni smo na cijeli ovaj standard koji grad Zagreb nudi, jer ovo je ugodan grad, ugodno mjesto za življenje. Uskoro nas očekuje i izgradnja osnovne škole u Laništu. Evo, prema informacijama kojima raspolažemo, kamen temeljac za školu u Laništu, znači nedaleko odavde, položit ćemo u prosincu ove godine. Do načelnika, i ako postoji odgovorna osoba, onda sam to ja. Na zagrebačkim grobljima se svakodnevno organiziraju ispraćaji i mislim da gradska groblja, Zagrebački holding, nisu odgovorni za veliki broj ljudi koji je došao oprostiti se od svog gradonačelnika. Mi na taj ispraćaj nismo zvali nikoga, ljudi su sami došli i odali su poštovanje i počast našem gradonačelniku. Staviti još jedan kamen temeljac u množini. Je li to najava kandidature vaše? U fokusu nisam samo ja. U fokusu je cijela stranka Rada i solidarnosti. Mi smo jedna dobro organizirana stranka na području grada Zagreba i mi ćemo na ove izbore sa 1600 kandidata izaći i pred mjesne odbore, pred gradske četvrti, pred gradsku skupštinu, a sasvim sigurno ćemo imati svog kandidata za gradonačelnika. O tome ću moći nešto više reći, vjerujem, već sutra, nakon stranačkih sastanaka. Oprostite, rekli ste da ste vi odgovorni vezano za posljednji ispraćaj gradonačelnika, ali u stožeru su se pozvali na činjenicu da je iz grada došao poziv da će biti pojačane linije, pa da je to bio i poziv građanima da dođu u što većem broju. Ne, to nije bio poziv. Mi smo organizacijski, logistički poduzeli sve da spriječimo kaos. I kaosa nije bilo. Mirno i dostojanstveno, u tuzi i boli, oprostili smo se od gradonačelnika. I holding platiti kaznu zbog kršenja mjera? Ne mogu to komentirati. To je pitanje za Zagrebački holding, ali razgovarala sam s predsjednicom Zagrebačkog holdinga. Ovo je prva takva prekršajna kazna koja je došla na njihovu adresu. Da ste vi odgovorni, hoćete vi onda platiti? Da, ja ću platiti kaznu. Možete li se da budete predstaviti?